svako svoje sunce ima prema kome radost leti. Bila jednom jedna djevojčica, Sunčica, koja je širila radost, zlatnim rukama grlila svijet i radosno trčala, baš kao da leti. Nije bilo nemoguće da Sunčica svojim rukama stvori note čija će je muzika kroz život voditi. Iz nota su ptice pjevale i sijao je violinski ključ, zlatan kao što je ona bila. Nije bilo nemoguće da Sunčica svojim zlatnim rukama nacrta pticu koja sa papira poleti. Moguće je sasvim bilo da Sunčica napiše priču iz koje vile šapuću i ispunjavaju sve njene želje i nadanje, jer je ona bila jedna od tih čudesnih malih bića. Moguće je bilo da njene zlatne ruke ispišu pjesmu o ljubavi, prijateljstvu, mami, tati i bratu, gdje su likovi bili za nekog imaginarni, a za nju stvarni. Ljubav prema njima bila je neizmjerna, pa je zato Sunčica veoma lako svirala, crtala, bojala i o njima pisala. Ono što nije znala jeste da će se njene zlatne ruke uskoro pretvoriti u bijela krila, da će se ona i njene ptice i note, njene pjesme i maštanja preseliti na neki drugi svijet. Nije željela Sunčica da ode. Voljela bi da je ostala da širi radost svijetom tu gdje je i bila. Ali tamo negdje su je željeli da im baš ona bude sunce. Nije željela da ostavi prazninu svojim odlaskom, da odnese radost i sjaj. Teško je bilo napustiti sve one note, pjesme, priče i otići u nepoznato. Nije željela Sunčica da ostavi brata, mamu i tatu, ali je njena sjajna duša nebu poletjela da bude još bliža suncu, da negdje tamo sada leti i širi radost. Velika je postala Sunčica, toliko velika da je rukama objedinila dva svijeta i baš kao u njenim bajkama nastavila da živi i na ovom i na onom nekom nepoznatom svijetu. Svako svoje sunce ima, pa tako i Sunčica. Živi tako ona, širi radost i onako sva zlatna, nasmijana i puna ljubavi, radost širi. Poletjela je Sunčica negdje gdje je i dalje srećna, a mi znamo da je ona tu. Uvijek sa nama, piše, svira i grli svijet zlatnim rukama. Ovo je nagrađeni rad iz časopisa Osmijeh koji je posle dugo od godina ponovo dostupan djeci. Sa nama je član Udruženja crnogorskih pisaca za djecu i mlade, Branko Vuković. Šta vas je motivisalo da poslije 17 godina ponovo počnete sa izdavanjem časopisa? Dobar dan, Lana. Prvo da kažem da Udruženje crnogorskih pisaca postoji 28 godina i okuplja značajan broj pisaca, naučnih radnika iz oblasti književnosti za djecu. Krajem 2020. godine Udruženje crnogorskih pisaca za djecu i mlade je obnovilo svoj rad i sa novom snagom i sa novom energijom posvetili smo se različitim aktivnostima. Jedan od vidljivih rezultata je svakako i obnavljanje, možemo reći, kultnog časopisa za djecu i mlade, Osmijeh. Šta sve možemo pronaći na stranicama vašeg časopisa? Časopis Osmijeh je podijeljen na nekoliko tematskih rubrika. Prva rubrika nosi naziv Sjećaonica. Tu ćemo objavljivati sadržaje iz arhive Osmijeha za period od 1991. godine kada je list počeo da izlazi do 2004. godine kada je list prestao da izlazi. Da kažem još i to da posljednjih mjeseci smo posvećeni i digitalizaciji ranijih brojeva. Dakle, do momenta gašenja lista izašlo je ukupno 95 brojeva. Dakle, 2000 strana iz ranijih brojeva će se naći na jednom CD-u i naša ideja da taj CD da proslijedimo svim školama u Crnoj Gori. Druga rubrika nosi naziv Sokolići. Tu će pisati, tu rubriku će ilustrovati djeca iz crnogorskih škola. Zatim Kolo prijatelja. Tu će svoje priloge objavljivati pisci iz regiona. Rubrika Razvigor je rezervisana za crnogorske pisce, odnosno za pisce za djecu koji su članovi Udruženja crnogorskih pisaca za djecu i mlade. Strane Razdrag
Kragane. Tu ćemo objavljivati radove pisaca iz cijelog svijeta, prevode, prepjeve. I sama završnica je rezervisana za ono što djeca također vole, za različite zagonetke, rebuse, mini intervjue, aktuelnosti i sl. Kakvo je interesovanje djece? Pa kad se strane ovako lijepo šarene i kad možemo biti zadovoljni da između korica ovog časopisa ima dosta lijepih i poučenih sadržaja, onda sa razlogom možemo biti optimisti. Da kažem još i to da je za prvi obnovljeni broj časopisa Osmije stiglo preko 500 učeničkih radova, što literarnih, što likovnih iz cijele Crne Gore, od Prčanja na jugu do Rožaja na sjeveru. Mislim da imamo jedan zaista dobar list i da se svi zajednički potrudimo da ovaj list i ostane, jer ideja je da izlazi 4 puta godišnje i da zaista imamo jedan kvalitetan časopis za djecu. Ko sve učestvuje u realizaciji ovog projekta? U okviru nove organizacije Udruženja crnogorskih pisaca za djecu i mlade izabrani i novi redakcijski tim koji čine Svetlana Radonjić-Kalezić, Blaga Žurić, Dejan Đonović, Velimir Ralević, Ilija Nikčević je zadužen za ilustraciju, tu je i moja malenkost. Prelom će raditi Gojko Mitrović, za izdavača se potpisuje Žarko Vučinić, a glavni i odgovorni urednik je magistar Goran Radojičić, koji će na toj poziciji zamijeniti dugogodišnjeg urednika časopisa Osmijeh, ujedno i predsjednika Udruženja crnogorskih pisaca za djecu i mlade u ranijim mandatima, gospodina Dušana Ćurišića. Za svu zainteresovanu djecu koja vole da pišu, mogu svoja djela poslati na časopisosmijeh@gmail.com. Svoju bijelu zastavu sada širom dižem, ka vrhu krila sašijem, da sva djeca u tom duhu djetinstvo prožive i ljubav, ljubav osjete. Neka stanu dromovi i da kiša poput sunca sija, šalje poruku preko polja. Sada širom dižem, ka vrhu krila sašijem, da sva djeca u tom duhu djetinstvo prožive i ljubav, ljubav osjete. Neka stanu gromovi i da kiša poput sunca sija, šalje poruku preko polja. Da kiša poput sunca sija, šalje poruku preko polja, zimska rapsodija osmijeh raširi, i da našim gradom glasno svira pjesma najljepša, moja pjesma,
pjesma mira. Moja pjesma mira.